Vrijeme je za orhideje. Upoznajte tropski svijet uz tvrtku Ocean Orchids i Radio 105. Ocean Orchids, tvrtka koja se nalazi u Dubrovniku u Sloveniji, bavi se proizvodnjom i prodajom orhideja roda Phalaenopsis od 2005. godine. Tvrtka je vodeći proizvođač i distributer orhideja u središnjoj i jugoistočnoj Europi. Orhideje se uzgajaju uz upotrebu geotermalne energije, pa na taj način tvrtka doprinosi smanjenju emitiranja stakleničkog plina koji se ispušta u okoliš. Danas se proizvodno područje Ocean Orchidsa rasprostira na preko 4 hektara zemlje, omogućujući rast i uzgoj preko 2 milijuna cvjetajućih orhideja. U asortimanu imaju 60 sorti orhideja. Tvrtka opskrbljuje domaće kao i druga tržišta. Pored proizvodnje orhideja, tvrtka Ocean Orchids ima jedinstveni tropski vrt u ovom dijelu Europe. Bujne, egzotične biljke omogućavaju na površini od 1500 kvadrata kontakt s tropskim i subtropskim područjima našeg planeta. Prosječite i uživajte u pogledu na više od 400 različitih vrsta manje ili više poznatih biljaka poput banana, papaje, manga, ananasa, kakaovca i biljke crnog papra, kao i u čitavoj kolekciji paprati i flamingo cvijeća. Tropski vrt za svako godišnje doba nikada vas neće prestati očaravati neovisno o godišnjem dobu. Biljke u tropskom vrtu stalno pupaju i izbacuju novo lišće i egzotične plodove i voće tijekom cijele godine i ne prođe ni dan da se neki pupoljak ne rascvjeta i ne zasija u svom punom sjaju. Tamo se uvijek nešto događa jer priroda konstantno donosi nova i jedinstvena iznenađenja. U prodavonici tropskog vrta možete birati između 60 sorti slovenskih Ocean orhideja iz njihove vlastite proizvodnje, a u prodajnom programu imaju i različite vaze, posude, cvjetne aranžmane i dekoraciju. Ukoliko niste u mogućnosti osobno posjetiti tropski vrt, uvijek im se možete pridružiti na Facebooku ili posjetite njihovu web stranicu www.tropskivrt.si. Za zatvorene grupe i ture s vodičem javite se unaprijed. Nalaze se na sjeveroistoku Slovenije, 50 km sjeverno od Varaždina. Ljetno radno vrijeme je od travnja do listopada svaki dan od 9 do 18 sati. Očekuju vas u svom raju za ljubitelje orhideja u tropskom vrtu u Dubrovniku. Izvedite svoja osjetila u šetnju. Kontakt i rezervacija. Tropski vrt Ocean Orchids, Dubrovnik 115F, 9223 Dubrovnik, Slovenija. Broj telefona 00386-51389-000. Javite im se putem e-maila na info@tropskivrt.si ili posjetite njihovu internet stranicu www.tropskivrt.si. Ocean Orchids i Tropski vrt, Dubrovnik, Slovenija.